Sve gledatelje lijepo pozdravljam, danas sam gost u Zagrebu kod misionara Krvi Kristova, sa nama je poglavar Ilija, on mi se smarja. Uvijek je budi hvaljen. Drago mi je da ste sa nama i na želje naših gledatelja. Možda bi vas na početku zamolio da bi našim se gledateljima ukratko predstavili. Pa već su vaši gledatelji, a sad u sada i moji gledatelji, jeli čuli moje ime i prezime. Dakle, ja sam pater Ilija Grgić, misionar Krvi Kristove. Odrastao sam, osnovnu školu završio u Starom Petrovom Selu kod Nove Gradiške, dakle Slavonija. Što se tiče srednje škole, nju sam završio ovdje u Zagrebu na Šalati.
Nakon srednje škole, gimnazije, dakle, išao sam na studij u Poljsku i tamo sam prije studija i tamo sam išao novicijat. Družbe misionara krvi Kristove, nakon novicijata tamo sam studirao, završio studij djelomično u Poljskoj i 2 godine sam dakle ovdje u Zagrebu na Jordanovcu kod Isusovaca, a 4 godine u Poljskoj gore na sveučilištu kardinala Stefana Višinskog u Varšavi. I nakon ređenja koje je bilo 2003. u Požegi, još sam radio sve do 2009. godine u Poljskoj. Tamo sam bio u našim kućama, 1 godinu sam bio u Częstochowie, tamo gdje je najveće Marijansko svetište i kraljice Poljaka. A onda sam ostali dio godina, dakle od 2004. pa sve do 2009. godine, radio sam u Ožaru Mazovijskom pod Varšavom, to je blizu Varšave. Hvala Isusa.
Če se verovatno naši gledatelji pitati za duhovno zvanje, kako vas je Bog pozvao u duhovni život, zašto ste baš izabrali misionare krvi Kristove? Što se tiče tog duhovnog poziva, Božijeg zvanja i moga odaziva, to je ovako izgledalo. Dakle, pod kraj osnovne škole, tamo 7. razred, već sam počeo razmišljati o tome što dalje u životu, čime bi se htio baviti i na koji način bih mogao najbolje služiti i društvu, a i samome dragom Bogu. Ja? I tad sam već imao jedno 3 opcije, nekakva 3 svoja rješenja za svoj daljnji život. I prvo je bilo to, imao sam nekakvu bolju želju baviti se medicinom, jel? Da na taj način pomažem ljudima. Druga opcija je bila biti znanstvenik, malo istraživati. Mene je dosta biologija zanimala. Nekako sam volio biologiju i taj život, sve to, ti procesi koji se odbivaju tamo, koji postoje u tim raznim organizmima, to me nekako privlačilo, tu sam se htio angažirati. I onda je bila još jedna opcija, 3. to je bilo biti svećenik. I tu sam nekako uzimao u obzir tu 3. opciju, onda sam vidio nekako da ako budem svećenik, tad ću moći ljudima najbolje pomoći. Ako ih uspijem na neki način dovesti do dragoga Boga, onda sam ja riješio sve probleme. Oni će dalje, kad dođu do Boga, s njim uspostave kontakt, onda će oni moći sami sebi rješavati probleme. Tako sam se odlučio zbog toga najboljeg pomaganja ljudima da budem svećenik. I poslije toga je bilo pitanje koji svećenik. Ja sam odrastao na župi gdje je bio biskupijski svećenik, diecezanski. Međutim, budući da sam ja odrastao u većoj obitelji, je nas 5 braća i sestara, i nekako sam uvijek naučio živjeti u zajednici. I sad ovaj život svećenika na župi, po župama, nekako mi se nije sviđao. Nisam volio biti sam. To je bilo, jedna sam razmišljao o tome, o tim redovničkim zajednicama kod kojih bih mogao biti, gdje bih se mogao nekako učlaniti, pristupiti im. I tako sam razmišljao, sam gledao malo fratre, ali što je zanimljivo, meni se nije svidio fratarski habit, boja smeća. To onda sam razmišljao o Isusovcima, Dominikancima, ali nikako nisam imao nikoga, nijednog svećenika iz te družbe, kojeg bi mogu poznat, da malo izbliže ga poznam, tu družbu. A kod nas su na župi u Starom Petrovom Selu radile hraniteljice krvi Kristove. I jedne nedjelje je došao pater Willy Klein, misionar, porijeklom iz Švicarske, pripada njemačkoj provinciji. On je došao kod nas u župu, imao je susret sa ovim laičkim pokretom, zajednicom krvi Kristove, i posjetio je sestre, i tada on došao sa misijskim križem ovim. I ja sam htio imati taj misionarski križ. On mi se jako svidio i jednostavno to sam htio imati. I tako sam ja ostao u kontaktu sa patronom Viljem i nakon završene osnovne škole išao sam u Sjemenište kao kandidat Družbe misionara krvi Kristove. Evo tako je, dakle, taj križ misionarski je presudio u koju ću družbu. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš red, vaš apostolat. Što se tiče našega reda, dakle, njegov je utemeljitelj sveti Gašpar del Bufalo, rimski svećenik, rođen je 1786. 6. siječnja u Rimu, gdje je odrastao, školovao se i na kraju svoj ovozemaljski hod završio u Rimu 1837. godine, 28.12. Dakle, to je taj svećenik koji je osnovao družbu, Gašpar del Bufalo, čovjek koji je živio, dakle, na prijelomu iz 18. u 19. stoljeće. I u to vrijeme znamo početak 19. stoljeća, da je to bilo dosta burno, ratno vrijeme, kada je Napoleon harao čitavom Europom i progonio crkvu,
i taj čitavo to društveno-političko ozračje koje je bilo, koje je napravilo veliku pustoš u srcima ljudi, veliki banditizam, što bismo danas rekli, terorizam je bio prisutan u Italiji u to vrijeme. I taj mladi svećenik, gledajući sva ta zbivanja, gledajući tu jednu duhovnu opustošenje, jedno osiromašenje, vrlo, da su ljudi, što se tiče tih moralnih vrijednosti, da se to dosta srozalo, palo. I tu je htio odgovoriti na taj znak vremena. I onda je on se počeo baviti duhovnim vježbama, pučkim misijama, gdje je zajedno sa grupom svećenika, laika, mislim ovih biskupijskih svećenika, koji su isto vidjeli te potrebe toga vremena za obnovom. I onom, i sve taj sveti Gašpar, taj Gabriel Bufalo, talijanski, taj rimski svećenik, je susreo na svome putu Franju Albertinija, svog duhovnika, osobu koja je imao dosta štovala krv Kristovu. I tu je se Gašpar na neki način oduševio tom duhovnošću i u krvi Kristovoj, tom najvećem, najsnažnijem izrazu Božje ljubavi prema čovjeku. Tu je na neki način vidio da to odgovara baš tome trenutku. I tu je također duhovnost krvi Kristove, ta karizma koju je dobio, da ta cijena kojom je čovjek spašen, da o njoj gori propovjeda i tako dalje. Tu već vidimo, dakle, to malo sam pokušao približiti našega utemeljitelja i to je bilo i dan da se to se proteže, taj apostolat upravo navještanja Božje riječi, govorenja toj cijeni našega otkupljenja. O životu koji je položen, netko je položio, dao svoj život za tebe. Dakle, imaš nekakvu vrijednost, dragocjenost u sebi, vrijedan si. I to je propovijedanje, širenje toga dostojanstva čovjeka. Je jedna od glavnih crta tog našeg apostolata i koji se realizira putem duhovnih vježbi, duhovnih obnova, rada u župi, sve ono što treba, te okolnosti u kojima živimo. Tu nekako se pokušavamo angažirati. To što mi ovdje u Hrvatskoj radimo, to su isto te baš, najviše se baziramo sad na duhovnim vježbama, duhovnim obnovama, pobožnosti četvrtkom u čas presvete krvi i druga zbivanja koje imamo tijekom godine. Kako započinje priprema u sebe koja bi željela postati misionar krvi Kristove pa sve do vječnih zavjeta? Pa osoba koja bi htjela biti misionar krvi Kristove, dakle, to mora biti muško. Muškarac, dakle, to je redovnička zajednica muškaraca. Imamo mi i ovu žensku lozu, to su kraniteljice krvi Kristove, to su sve djevojke koje bi htjele biti, ona mogu ići u tu družbu. A mladić koji želi se odlučiti za družbu, to prva stvar koju na neki način treba imati, to je matura. Dakle, s maturom završenom srednjom školom dolazi, izražava tu svoju želju da želi biti misionar i nakon te izjave, dakle, te želje, dobije priliku doći ovdje kod nas na neko vrijeme vidjeti odgovara li mu to, ne odgovara li mu, je li to što traži u životu ili nije. I ako se odluči biti s nama, onda je ta prva godina, to je postulat. Jedna taka kandidatura, godinu dana gdje on može još sam sa sobom malo raščistiti neke stvari. Druga godina, to je takozvani novicijat, gdje ta osoba upoznaje se sa pravilima, statutima, konstitucijama družbe, sa poviješću družbe, sa tom duhovnošću, sa apostolatom. I nakon toga novicijata polažu se prvi zavjeti i kreće na studije filozofsko-teološki. Dakle, to 6 godina što traži i kanonsko pravo da se može nekoga zarediti za svećenika. I nakon prije, dakle, džakonata, koji je obično na 5. godini teološkog studija, polažu se vječni zavjeti kada ta osoba se odlučuje do potpunosti posvetiti čitav svoj život služenju Bogu u toj družbi
Nakon toga, poslije tih vječnih zavjeta, kao punopravni član prima džakonat, poslije džakonata, prezbiterat i tako. Kada ste misionari došli prvi put u Hrvatsku, pa može koji reći, kažete o vašoj odjeći? Što se tiče dolaska družnih misionara krvi Hristove ovdje na naša područja bivše Jugoslavije, to je prvi dolazak i početak, ona klicano sjeme što je palo na ovo tlo ovdje, to je bilo 1979. godine, kada su časne sestre graniteljice krvi Hristove slavile 100 godina svoje nazočnosti u Banja Luci. I na tu obljetnicu došlo je dosta misionara krvi Hristove iz Njemačke. Jedan od tih misionara bio je pater Willy Klein, koji je prepoznao i onu želju časnih sestara da dođu i misionari, koji su se jako puno molile za nazočnost i nas ovdje. I onda je on počeo na tu njihovu molbu odgovarati, počeo je tako dolaziti povremeno, imati nekakve duhovne vježbe, obnove za sestre, pa za mladiće, djevojke, ovisno tako. I onda tak za stalni dolazak je 1989. godina, kada naša generalna uprava i provincijalna uprava Njemačke provincije odgovaraju na molbu biskupa banjalučkog pokojnog Alfreda Pichlera, koji je uputio zamolbu našoj generalnoj upravi za misionare u njegovu biskupiju. I tada je dao jednu župu svetog Josipa u Novoj Topoli na upravu misionarima. Tada je došao pater Willy Klein, bio je još jedan svećenik već tada Banja Lučke biskupije i on se pridružio, bilo je još dosta momaka koji su htjeli biti, tamo je započet novicijat, mislim da je tada bilo 5 ili 6 kandidata. I nakon, i u to vrijeme, istovremeno, kako se gradila ta kuća u Novoj Topoli, tako je ovdje, ova, ovdje na razvodu 3, kuća kupljena i pripremljena za, za formaciju, dakle za studente bogoslove koji će studirati ovdje na Kaptolu, na KBF-u. I tako da smo to istovremeno, dakle te dvije kuće, jedna u Novoj Topoli i druga ovdje kod nas. Onda dolazi rat, ratno vrijeme, 90. godine, tada dosta je ovih poteškoća bilo, pater vidimo i tih zdravstvenih problema, ali najviše to ratno vrijeme, jednostavno kako je potjeralo sve iz Bosne, tako su i misionari došli, mislim onda su se povukli. Potpuno sa te župe, tu smo bili, pater Willy i kandidati, bilo je dvojica, trojica bogoslova i bio sam ja kao kandidat 1991. godine. I tad je ta 1992. godina bila dosta kritična i zbog svih onih ratnih zbivanja ovdje kod nas, a i zbog zdravstvenog stanja patra Willya i jednog nemogućnosti njemačke provincije da pošalje nekoga drugoga misionara ovdje. Jednostavno je tada se odlučeno da se privremeno obustavi to funkcioniranje te zajednice misionara krvi Hristove ovdje u Zagrebu. I ja sam dalje ostao kao njihov kandidat i nastavio sam svoje školovanje na Šalatitu u međubiskupijskom sjemeništu i nakon završetka gimnazije, tada mi je rečeno ako želiš biti misionar krvi Hristove, onda trebaš ići u Poljsku novicijat. Tada sam otišao u Poljsku novicijat i onda tamo je bila mlađa zajednica i svećenika i časne braće i bili su, brojčano su bili jači od njemačke provincije, su oni odlučili nam personalno pomoći i onda su preuzeli brigu za ovu jedinicu naše družbe ovdje u Hrvatskoj. I tako smo 1998. godine došli ovdje nas dvojica bogoslova iz Poljske i 1999. godine je došla jedna veća grupa. Došao je pater Willy Klein, je tu bio s nama, došao je jedan svećenik, jedan časni brat iz Poljske, tako da nas je bilo više. Tu pa smo 1999. godine započeli, da tako kažem, ponovno
sa svojim djelovanjem ovdje i otada je to neprestano se ovdje taj život naše družbe razvija i ukorjenjuje u ovom, na ovom prostoru, na ovom podneblju. To je što se tiče, recimo, povijesti, onako malo ukratko nekim crtama. Što se tiče vašeg drugog pitanja koje se odnosi na našu odjeću, uniformu, dakle, naš sam utemeljitelj je bio diecezanski svećenik, nosio je ondašnju svećeničku odor uobičajeno, a to je bila reverenda sa pojasem, samo što je dodatak zbog onoga poslanja koje je dobio od pape Pija VII. Da navješta da bude pučki misionar, to je dobio misijski križ i to je jedna od stvari koje nisu bile dotad u toj odori. Jel? Mislim, uobičajeno za svećenika ono vrijeme bio samo taj križ. Evo, taj misijski križ, to je jedan dodatak, jedna novost i ono što nas na neki način čini prepoznatljivima i koji govori o onome našem glavnom poslanju, što nam je govorit, što nam je živjet, a to je govorit o toj raspetoj ljubavi Božjoj. Ovo pitanje ću vam postaviti od naših gledatelja. Postoji mogućnost da dolazite i misionari Krvi Kristove i u Sloveniju? Mogućnost postoji, sada to je uvijek otvorena stvar, ali pitanje je kada, vremena, i mislim da su za dolazak misionara Krvi Kristove u Sloveniju najodlučniji i najviše to ovisi od vas vjernika, od vaše molitve. Ako su potrebni misionari Krvi Kristove tamo kod vas, onda ih morate izmoliti. To ste mi pokazali. Da li postoji molitva Krvi Kristove koja bi bila dobra moliti svaki dan? Molitve Krvi Kristovoj postoje, to sad ja ne znam kako je na tom u Sloveniji tamo, to nemam nekakvih većih saznanja o tome koliko je molitava učas Krvi Kristove i koliko ne znam, stvarno to ne znam, ali kod nas je to, Bogu hvala, dosta toga imamo. Imamo tih par molitvenika u kojima su različite te molitve Krvi Kristove, koje su ono najosnovnije, najpoznatije, gdje sama teologija Krvi Kristove predstavlja, to su litanije Krvi Kristove. A ja vjerujem da to isto, da te litanije postoje i na slovenskom jeziku. To je ono što je teologija, dakle službena, odobrena od crkve, zdrava pobožnost koju možemo promatrati, dakle tu samu teologiju Krvi Kristove, ono srce naše duhovnosti. Osim toga imamo i litanije Krvi Kristove, krunicu Krvi Kristove, tih sedam otajstava, sedam trenutaka iz Kristova života u kojima on prolijevao svoju krv, gdje se u tim trenucima moljenja toga otajstva zaustavljamo, malo kontempliramo, gledamo. To je dosta ovako snažna, moćna molitva. Osim toga ima sedam prikazanja, ima razno raznih molitava kod nas na hrvatskom jeziku. Sad ne znam koliko se sjećam, mi smo prije nekih 6-7 godina izdali jednu malu knjižicu, Devetnica Krvi Kristove i na slovenskom jeziku. Tamo isto ima neko malo onih najosnovnijih i što su priručnih molitava koje je dobro svaki dan molit. I posebno tamo ima još jedna molitva predragocjenoj krvi. Predragocjena krv, jedna meni osobno se jako sviđa. Jedna pronađena u Kanadi, jedna indijanska molitva. Ljudi koji su Indijanci, tamo prelijepa molitva o Krvi Kristove, gdje baš se vidi kako ti jednostavni ljudi prepoznaju onu snagu i moć Krvi Kristove. Kakva iskustva imate sa molitvom Krvi Kristove? Što se tiče mojih osobnih iskustava, to je nešto što meni uvijek jedna zaštita, jedna sigurnost i nešto gdje, kad se molim, onda znam da sam na sigurnom mjestu zaštićen od svega, jer nema ništa većega od one nesebične, autentične, potpune ljubavi Boga prema čovjeku, o čemu neprestano Krv Kristova govori, da si voljen, da ti se ništa ne može
dogoditi lošega ako se osloniš na ovu činjenicu da je Isus Krist, druga božanska osoba, prolila svoju krv, dala svoj život želeći reći koliko Bog Otac voli čovjeka. To je ono što se mene tiče, sad što se tiče ovih iskustava osoba koje štuju krv, koje se utječu, mole, zaštitu, to je jedno veliko more tih iskustava i koje možda će biti najbolje nekoga od tih osoba pita da one same reknu svoje iskustvo toga. To je zaista jedna zaštitnička molitva gdje se brane od onoga zla koje neprestano napada čovjeka i kruži oko njega, kao što čitamo u 1. Petrovoj poslanici, kao ričući lav koji kruži tražeći koga da proždere. Jel? I tu ljudi želeći ostati na Božjem putu, ići po njegovim zakonima, slušajući njegovo evanđelje, zaista vide u krvi Kristovi tu snagu koja im pomaže, štiti ih od tih navala zloga. To su razno razna iskustva koje ljudi imaju. Dajno, možete reći šta je to krug vječnih svetih misa? Krug vječnih svetih misa je takva jedna inicijativa koja je još blagoslovljena samo početka naše družbe. Mislim da je Papa Leon, sad ne znam točno koji je to odobrio, da to je tako jedno djelo koje pomaže u razvijanju tih misijskih grupa, zajednica koje žele navještati Božju riječ, približavati Kraljevstvo Božje, i uvijek svaki taj početak se bori s raznim stvarima i želja Svetoga Oca da nam pomogne u tome, da pomogne našem utemeljitelju i prvim misionarima. Također je bila ta odobrenje toga dijela vječnih svetih misa. Dakle, slave se svake godine 4000 svetih misa, misionari slave, a osobe koje se žele uključiti u to, daju svoje nakane, molbe i uz to prilog. I mi se molimo kao misionari na te nakane koje ljudi predstavljaju u tim svojim nakanama, a taj stipendij od tih svetih misa služi za ova naša misijska djela, da misionari mogu normalno funkcionirati, navještati Božju riječ. Evo, to je, da kako kažem, ta cilj, srž svega toga. Dakle, to je jedno isto za ljude, te krug vječnih svetih misa, dakle, da se uključujem u nešto gdje netko neprestano, stalno, svakodnevno se moli za mene, za tu nakanu koju sam ja dao. Kako vidite svetišće u Ludbregu i relikvije krvi Kristove? Pa svetište krvi Kristove u Ludbregu i relikvija sama, to je opet dokaz onoga što često mi zaboravljamo zbog ovih razno raznih problema svakodne u našem životu, zaboravljamo na Božju prisutnost, na njegovu stvarnu nazočnost u ljudskom životu i njegovu prisutnost u Euharistiji, gdje podsjeća da je zaista ono u što vjerujemo, da je živ, prisutan, i da se ta žrtva, to dokazivanje Božje ljubavi prema čovjeku u tom trenutku događa na oltaru. I to je znak za gdje Bog na neki način je 1411. godine ponovno našim sunarodnjacima rekao: ja sam tu, ja sam s vama. Da je to nije nikakva igra, izmišljotina, šala, da je to zbilja. To podsjeća na to i dalje to sam taj razvoj svetišta i njegov značaj u povijesti našega i naroda, naše crkve na ovim područjima je veliki. To znamo 17. stoljeće kada je kuga vladala, kada je čitav Hrvatski sabor donio takav zavjet da će izgraditi kapelicu ako prestane ta kuga, i to je se dogodilo i Bogu hvala, nakon 2 stoljeća je i ta kapelica sagrađena, ta zavjetna u Ludbregu, i to je mjesto gdje zaista ljudi se susreću
I mi svake godine misionari, uz to što organiziramo noćno bdijenje, uvijek prije 1. srpnja, 1. srpanj, 7. mjeseca, uvijek je za našu družbu, jer to je svetkovina krvi Kristove. To je bilo u kalendaru Katoličke crkve, sve do ove reforme nakon Drugog Vatikanskog sabora liturgijske, bila je svetkovina krvi Kristove 1. srpnja za čitavu crkvu. Tada je to došlo, pa je ta svetkovina prebačena ispod na tijelo i krvi, dakle na tijelovo. Tada je to objedinjeno, ali nama je ostavljeno kao družbi s tim naslovom da mi slavimo 1. srpnja. I uoči 1. srpnja mi uvijek organiziramo noćno bdijenje u Ludbregu. I osim toga, poslije još sudjelujemo u ovoj svetoj nedjelji, što je prva nedjelja u rujnu mjesecu, 9. mjesecu, to veliko proštenje tamo. I tada se može vidjeti sa ljudima koji dolaze polomljeni razno raznim životnim problemima, poteškoćama, koliko u krvi Kristovoj, u toj Kristovoj patnji, pronalaze utjehu, pronalaze snagu, nadu za dalje. Posebno to je mjesto gdje ljudi koji su, ma ne samo to, ali evo jedan od tih primjera je osobe koje, majke koje su zaprljale svoje ruke krvlju svoje djece, ubijene, ti pobačaji, abortusi koji su počinjeni, na tome mjestu ljudi na način doživljavaju to jedno očišćenje, oproštenje, da im je oprošteno, sami sebi mogu oprostiti i da mogu nastaviti krenuti dalje. To je jedan od primjera, ali u različitim tim životnim poteškoćama, problemima, situacijama, krv Kristova je uvijek taj Krist koji proljeva svoju krv, koji se pati, koji umire, blizak je i tu nekako ljudi pronalaze taj smisao, snagu i to svjetlo da mogu ići dalje. Ja bih naše gledatelje povabio da vide i svetišće u Ludbregu i zavetnu kapelu na slovenačkom katoličkom web sajtu RKC. Kako se pa moli krunica krvi Kristove? Što se tiče krunice krvi Kristove, dakle, sastoji se od 7 otajstava. I to imamo 33 očenaša prema broju Isusovih godina. I rekao sam već bio u našem razgovoru da je to 7 trenutaka iz Isusova života u kojima je on prolijevao svoju krv fizički. Dakle, imamo 1. otajstvo. Dakle, krunica započinje znakom križa. Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš, izmoć se slava Otcu. I ako se nema ovih malih molitvenika u kojima imamo kratke uvode prije svakog otajstva, gdje se nalazi određeni citat iz Svetoga pisma koji govori o tome trenutku iz Isusova života gdje on fizički proljeva svoju krv, onda prelazimo na onaj najjednostavniji temeljni oblik, a to je dakle 1. otajstvo, Gospodin proljeva krv kod obrezanja, gdje se on podvrgava zakonu, poslušnosti i tako dalje. Sad se može to razvijati, to obrezanje, sam značenje obrezanja i tako dalje, i ta teološko značenje svega, te implikacije koje proizlaze iz svega, iz toga događaja. I nakon toga, dakle, posjećanja o kojem se o tajstvu radi, Gospodin proljeva krv pod obrezanja, da slijedi 5 očenaša, to se izmoli, slava Otcu, i tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima koje si odkupio svojom krvlju. Drugo tajstvo je, koji je za nas u Getsemanskom vrtu. Isus proljeva krv u Getsemanskom vrtu za vrijeme te unutarnje borbe. Opet slijedi 5 očenaša, slava Otcu i tebe, dakle, molimo, pomozi službenicima svojim koji si otkupio dragocjenom krvlju. Treće otajstvo je, Gospodin proljeva krv kod bičevanja. Onda imamo opet 5 očenaša, slava Otcu i ovu molitvu i tebe, dakle, molimo. Četvrto otajstvo, Gospodin proljeva krv kod krunjenja trnovom krunom. Opet 5 očenaša, slava Otcu, to. Peto otajstvo, Gospodin proljeva krv na križnom putu. Opet 5 očenaša, ta molitva, slava Otcu i ta molitva. Šesto otajstvo, Gospodin proljeva krv kod razapinjanja.
onda opet petoče naša, slava Otcu, tebe, da, tebe Hriste molimo. I sedmo, taj smo gospodin proljeva krv kod probijanja boka kopljem. I tu imamo samo tri oče naša, slava Otcu i tebe Hriste molimo. To je ukratko kako se moli krunica krvi Krista. Pa lijepo, tijelo, svetkovina pred svetog tijela krvi Kristove, što vama znači ovaj blagdan? To je vrlo zanimljivo pitanje. Što mi znači taj blagdan i što za nas kao družbu, budući da je to sad objedinjeno i da tada se slavi tijelo, dakle svetkovina tijela i krvi gospodinove, tu imamo dvije dimenzije Isusova života. Ona tjelesno njegova ljudska dimenzija, utjelovljeni Bog koji se približio čovjeku. I kroz sve taj njegov život daje nam tu hranu, daje nam te smjernice, daje nam taj putokaz kako na ljudski način proživjeti život dostojan toga Božjeg djeteta. S druge strane imamo krv Kristovu, što je znak sve one patnje, onoga trpljenja, one muke koje je Krist proživio. I to je podsjećanje na to, taj misterij našeg otkupljenja, gdje imamo i hranu, gdje imamo onu realnost koje nema. Nema ljubavi bez patnje, bez trpljenja. Tu na neki način ta jedna ravnoteža koja je potrebna čovjeku da može ići kroz ovaj život. Da ne bude to samo nekako čitavo vrijeme patnja, trpljenje, muka i tako dalje. Mi smo oslobođeni, imamo razloga za radovat se ovome životu, živjeti u jednom veselju, to je slobodi djece Božje. To druga strana što meni malo i baš to objedinjenje te svetkovine je malo gdje mi nastojimo, evo pokušavamo da ipak se vrati u kalendar crkveni i ova posebna svetkovina krvi Kristove, gdje ćemo baš biti usvjetočeni na taj misterij našega spasenja, tu Kristovu patnju, trpljenje koje ga dovelo do uskrsnuća. Nalazimo se u kapelici, u samostanskoj kapelici misionara krvi Kristove. Dakle, tu možemo vidjeti uz raspelo, što je jedan od tih znakova glavnih te naše duhovnosti, gdje iščitavamo tu duhovnost krvi Kristove, tu imamo i Mariju, majku i kraljicu predragocjene krvi, zaštitnicu naše družbe, tu je naš utemeljitelj sveti Gašpar del Bufalo, o kojem smo rekli par riječi, pokraj njega je tamo se nalazi sveta Marija de Matijas, utemeljiteljica, kanjateljica krvi Kristove, i ovdje sa moje lijeve strane tu se nalazi sveti Franjo Ksaverski, zaštitnik misionara i naše družbe. Sad u dvorani koja služi za okupljanje, jer imamo, kad imamo duhovne vježbe, obnove za taj nagovore, i tu u ono što još imamo na ovim zidovima možemo vidjeti onih sedam prolijevanja krvi Kristove koje nam malo i vizualno približavaju ona otajstva u kojima Isus proljeva svoju krv. Dakle, kao jedan od načina tog neprestane te formacije, dakle, permanentne naših članova zajednice krvi Krista, dakle, tog laičkog pokreta, izdajemo mjesečnik Živi kalež, okružnica, gdje uglavnom se bazira na duhovnosti krvi Kristove, i imamo takvih pet rubrika unutra. Prva je živa riječ, dakle, to što smo poslali navještati Božju riječ i da zaista je ta Božja riječ živa, da progovara, da oblikuje čovjeka, da mu pokazuje put. Drugi
Druga rubrika unutra tom našem časopisu je formacija, dakle o duhovnosti krvi Kristove, teologija i tako približavanje tog tajstva krvi Kristove u tom našem svakodnevnom životu. Nakon toga imamo rubriku posvećenu obitelji, gdje nastojimo i s te strane posvješćivati i pomagati u tome da ti obiteljski odnosi između supružnika budu što bolje, da znaju na ispravan način komunicirati jedno s drugim i da se zbog različitih gledišta ne sukobljavaju. I odgoj djece i tako čitava ta obiteljska problematika. Onda četvrta rubrika je sada se pripremamo za naša slavna povijest. Pripremamo se za proslavu 200. obljetnice osnutka naše družbe, što će biti iduće godine, već se vidi na ovome brojevima. Dakle, tamo imamo baš logo i geslo za tu proslavu. To inače o povijesti naše družbe, o razvitku čitavom svijetu, dakle po Americi, po Europi, u Africi, i spojito približavamo našim čitateljima. Onda imamo petu rubriku, to je o zajednici krvi Kristove ovdje na našim terenima, što se zbiva, neka njihova učlanjenja, pa iskustva i tako ta njihov doprinos tome, i također bude informacije o tim duhovnim vježbama, obnovama, o gradnji naše druge misijske kuće u prozoru koju imamo. To je manje više sadržaj te naše okružnice. Još isto možete vidjeti tamo onaj krug vječnih svetih misa. Dakle, taj članak u kojem je ukratko predstavljeno o čemu se radi kod toga dijela, tog pokreta, i kako se može učlaniti u taj krug. I ono što je još na neki način najnovije, najsvježije, to je ova živa riječ, dakle gdje imamo svakodnevni odlomak za svaki dan u godini, evanđelski, sa komentarima, objašnjenjem, približavanjem te Božje riječi za naš praktični svakodnevni život. I to su izdali, mi misionari smo to ovdje u Hrvatskoj izdali, ali razmazanja su napisala naša braća iz poljske provincije. To je nešto što je novo na našem području ovdje, kako može biti vrlo praktično za jedan redoviti, regularni duhovni život, u duhovnu higijenu, dakle da se ne zanemarujem, da svaki dan pročitam tu Božju riječ, čujem ju, koja će me voditi kroz taj dan. Za duhovnu gimnastiku nešto vrlo simpatično, lijepo, dobro. Pa svi ovi naša braća Slovenci što znaju hrvatski, nek si to lijepo uzmu. Nalazimo se u našem vrtu i u vrtu ovdje imamo jednu kapelicu posvećenu Bezgriješnom srcu Marijinom. To je zapravo početak, to jest dio jedan našeg prvog hodočašća u Poljsku, gdje smo to hodočašće bili posvetili Blaženoj Djevici Mariji, i tamo braća Poljaci su nam dali ovu kip Blažene Djevice Marije s bezgriješnim srcem, i ovdje smo ju stavili gdje se ljudi mogu utjecati kad dođu kod nas u ove naše prostore, gdje mogu izreći svoje želje, nakane, a isto tako sve to opet predati pod Euharistijom kad budu za vrijeme mise ili poslije na klanjenu, na pobožnosti. Ovdje isto u sklopu ovog našeg vrta je i ovo igralište, gdje isto jedna prsta i jedno djelovanje našeg apostolata, to je rad sa djecom, gdje imamo opet jednu mogućnost ponuditi djeci da nisu na ulici i da mogu opet imati jedan konkretni sadržaj i u duhovnom smislu, a i ovako u sportskom, jer kako kažu, zdravom tijelu je i zdrav duh. Evo ovdje isto pred nama su naše dvije kuće, to jest jedna kuća. U njoj, znači, imamo osim našeg stambenog dijela, nazovimo tako klauzure, drugi dio isto tako ponuđen vjernicima, laicima koji dolaze na duhovnu obnovu, na duhovne vježbe, gdje se mogu, znači, ovdje smjestiti kroz 3 dana ili već ovisi koliko traje duhovna obnova ili vježbe. Imamo smještajnu kapaciteta trenutno za 20 osoba i, znači, kroz te dane da mogu boraviti u miru i u razmatranju prisutnosti gospodinovoj.
kuća ova lijevo, znači ona je kupljena 89. poslije ovaj drugi dio je kupljen 99. tako da je to sve obuhvaćeno u jednu kuću nazvanu misijskom kućom Svetog Gašpara. Od našeg apostolata još imamo, to je rad sa zajednicama, molitvene i misijske zajednice. Trenutno što u Hrvatskoj, što u Bosni i Hercegovini i Vojvodini, to je brojčano ovako recimo blizu 50 zajednica koje vodimo mi misionari krvi Kristove. I isto tako oko 50 zajednica koje vode sestre klanjateljice krvi Kristove. Znači isti im je naziv zajednica krvi Kristove, jedino zbog lakšeg ovako susreta i kontakta s osobama podijelili smo se tako da jedan dio vodimo mi, jedan dio oni, ali zapravo to je sve jedna zajednica krvi Kristove. Od našeg zajedničkih susreta koje imamo noćno bdjenje, to je u mjesecu lipnju, u 6. mjesecu, zadnji vikend, to je naš susret u Ludbregu na noćno bdjenje, znači sve zajednice iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Vojvodine, Srbije, tog dijela, isto tako i Slovenije, susrećemo se u Ludbregu, znači na noćnom bdjenju. To je jedan zajednički apostolat i evo jedna mogućnost da susretnemo se s onom najvišom cijenom našeg otkupljenja i spasenja. Ovdje isto tako imamo molitvenu zajednicu u misijskoj kući, isto tako i misijsku zajednicu, a ove ostale zajednice one se nalaze po župama, znači u mjestima već gdje postoje. Nastojimo ih barem jednom, dva puta obići u župama u kojima jesu i s njima imati nekakav određeni duhovni program, bilo to duhovnu obnovu, vježbe ili nekako, sve ovisi znači o mogućnosti i o situaciji gdje se i kako nalaze. Thank you.
šta bi na kraju emisije položio na srce našim gledateljima? Što bi vašim gledateljima poručio, stavio im na srce, a to ih pozvao da kontempliraju, promatraju, da zadrže svoj pogled na raspelu, gdje vide Krista raspetoga i gdje će iz toga iščitati jednu veliku poruku ljubavi Boga prema čovjeku. To je... Ja bi se vam iz srca zahvalio na prijemu, razgovoru i vjerujem da ćemo se još sresti kod vas u Zagrebu. Poželio bi vama i braći obilje Božjega blagoslova i sve dobro. I neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve što radite za ove ljude. Hvala lijepo. Hvala i vama, hvala i vašim gledateljima. Ja vama također želim obilje Božjeg blagoslova i neka krv Kristova pobjednica svih zlih duhova. Neka bude ta zaštita i neka vam bude ona ta pomoć u svladavanju svih tih poteškoća na koje nailazite, koje nailazimo želeći služiti Bogu i evanđelju. Hvala na lijepim željama i riječima. Vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani. A dragi gledatelji, poslovili se pa budemo iz Zagreba sa Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija. Ljubav.